Samo dan nakon što su nas sekunde dijelile od katastrofe i 4 dana nakon povlačenja s Banovine, nakon zbrinjavanja obitelji, krenulo se dalje. Glinski dragovoljci okupljaju se i pripremaju kako bi zaustavili neprijatelja u napredovanju. Bilo je to 8. listopada 1991. godine u osnovnoj školi Galdovo u Sisku, kada je osnovana samostalna četa Glina R pod zapovjedništvom Ive Žinića. Nekolicina dragovoljaca okupila se već nekoliko dana ranije, točnije 4. listopada kod skladišta Zagrebačke pivovare u Sisku, a formalno ustrojavanje uslijedilo je upravo tog 8. listopada 1991. godine. O tim prvim danima, o stvaranju čete, o hrabrosti i odlučnosti tih ljudi danas razgovaramo sa tadašnjim zapovjednikom čete Glina R, gospodinom Ivanom Žinićem. Dobro vam jutro. Da li se čujemo, gospodine Žiniću? Čujemo se, gospodine Nikola. Dobro jutro vama i evo svim slušateljima Radio Banovine. I drago mi je da vas čujemo ponovo u našem eteru. Kako se nam? Također, evo, drago. Gospodine Žiniću, možete li nas kratko vratiti u taj trenutak 8. listopada 1991. godine, kako je izgledao taj dan u Galdovu kada je osnovana samostalna četa Glina R, što ste osjećali vi i vaši suborci? Naravno, evo i danas u meni su te emocije iz 1991. godine, tog 8. listopada, dakle prije 34 godine, kada je u ovom kraju Banovine, Gline bilo doista teško. Narod je izbjegao sa svojih ognjišta, pobjegao pred neprijateljem i nismo znali što nas čeka. To su doista bili teški trenuci, ne samo taj 8. listopada, nego možemo reći još narednih par mjeseci te 1991. godine. To je vrijeme kada je smrt vladala ovim područjem, kada su četnici napredovali, palili ognjišta, obijali nedužne starce, a mi smo, evo, povlačeći se pred neprijateljem, jer tada nismo mogli pružiti značajni otpor, neprijatelj tada bio bolje naoružan, organiziraniji i prešli smo preko rijeke Kupe. Nismo znali ni za naše obitelji gdje su smještene, ali evo, mi smo tada odlučili krenuti, organizirati se, ponovo stvoriti postrojbu kojom bi se vratili na naše domove, u naše domove. Bilo je to u Galdovu, u osnovnoj školi i bilo je, znači, 38 dragovoljaca koji su pod mojim zapovjedništvom, mene je tadašnji župan Đuro Brodarac odredio, jer je on bio zapovjednik policijske postaje, odnosno policijske uprave Sisak. I znači mi smo tada bili pričuvni sastav policije, nismo bili još garda, nego pričuvni sastav policije i bio sam određen zapovjednika i odmah smo se organizirali jer imali smo već gotovo 3 mjeseca iskustva u ratnim djelovanjima, ali ne na ovakav način kako je to sada bio. Ovo je bio doista pravi rat gdje su bili upotrebljena sva moguća sredstva, od tenkova, aviona, svih haubica, svih mogućih oruđa koje je neprijatelj tada imao. Gospodine Žiniću, listopad je bio posebno težak za Hrvate, za obranu. Četa, kada je osnovana, napomenuli ste da ste imali već 68 ljudi, gdje je bila raspoređena i koje ste prve borbene zadatke imali? Odmah nakon tog, prvo okupljanje je bilo 4. listopada kod Zagrebačke pivovare, kao što ste rekli, i tom prilikom imali smo stvarno jedan težak dan, jer tada prilikom okupljanja na to mjesto je raketirao avion, takozvane JNA, i mi smo doista, nije pogodio cilj, on je promašio za nekih 200 metara od naše pozicije. I mi smo kasnije otišli u Galdovo, 8. listopada, i odmah već drugi dan smo izveli naše
ljude u Novi Farkašić, gdje smo imali prve položaje. Dakle, u Novom Farkašiću 9. i 10. već je bilo prebačeno gotovo 60 ljudi, 2 voda koji su se utvrdili i očekivali smo napad neprijatelja. Ispričavam se, nastavite samo, da. Da. Nakon tog utvrđivanja, već nakon 8 dana krenuo je veliki napad, cijeli jedan korpus, banijski korpus, krenuo je smjerom Glinska Poljana, Slana, Vratečko prema Novom Farkašiću. I dakle mi smo držali Novi Farkašić zajedno sa jednom četom druge gardijske brigade Gromova. I taj napad koji je uslijedio, to je bila ona velika bitka za Novi Farkašić. Dakle, bitka za Novi Farkašić je bila prekretnica u ratovanju. Do tada gotovo u napredovanju neprijatelja nismo uspjeli ga zaustaviti nigdje i nakon te bitke promijenila se situacija na samom ratištu, znači na ovoj banijskoj bojišnici, gdje smo zaustavljanjem neprijatelja spriječili njegov prodor do rijeke Kupe. To je ostalo jedino područje naše, znači oslobođeno na drugoj strani rijeke Kupe. Nakon Farkašića, kako se je dalje razvijala Glinska četa R, što je dalje uslijedilo i kako je dalje to išlo? Pa, doista, nakon Farkašića i te velike bitke za Novi Farkašić, gdje je neprijatelj doživio veliki poraz, krenuo je kontranapad prema selima Vratečkom i Slani i već tog prvog dana mi smo uspjeli ovladati Vratečkom i dijelom Slane do križanja, tamo to je ispod Svete Katarine, tim područjem. Čak se došlo i do Svete Katarine, ali je neprijatelj kasnije, morali smo se povući tih nekoliko stotina metara. Ali moram reći da u ovoj bitci za Novi Farkašić tu je zarobljeno 6 tenkova neprijateljskih koji su bili djelomično onesposobljeni. 3 smo tenka uspjeli osposobiti i sa tim tenkovima smo mi kasnije krenuli u kontranapad. Dakle, organizirali zajedno sa drugom gardijskom brigadom. Evo tu moram spomenuti i generala Petra Bajana s kojim smo tamo zajedno bili, dakle s tim našim dečkima i crnim mambama, dakle koji su bili nositelji obrane. Dakle, oni su bili gardijska brigada, mi smo bili ipak pričuvna postrojba, ali imali smo vrlo kvalitetne dečke koji su bili kasnije, evo gotovo svi su završili u specijalnim postrojbama ili postrojbama druge gardijske brigade. Nakon, dakle, ovladavanja Slanom, konsolidirali smo, dakle, obranu, stvorili crtu bojišnice koji nikada više nije neprijatelj uspio pomaknuti, nego samo smo uspjeli napredovati. Tako da smo tijekom 1991. a i kasnije 1992. ovladali još jednim dijelom područja, dakle stvorili taj jedan džep prema gradu Glini, prema gradu Petrinji, iz koje je kasnije i krenula i oslobađanje cijele Banovine u operaciji Oluja. Nakon, znači, tu su bile su tu velike borbe, mi smo tu imali gotovo 4-5 puta smo vraćali crtu, znači i uspijevali neprijatelja potisnuti u dubinu. Također, evo moram spomenuti, u prosincu mjesecu smo imali, bila je operacija Vihor gdje je sudjelovala naša postrojba, dakle tad smo već bili 78. samostalni bataljun i tada smo već bili ne više pričuvni sastav policije, nego bili smo zbor narodne garde, dakle garda smo bili i tada smo imali već 300 ljudi, dakle već je to bila moćna postrojba i imali smo dovoljno ratnog iskustva, tako da smo sa specijalnom postrojbom OSE uspjeli u operaciji Vihor ovladati desnom obalom rijeke Kupe na području Gračenice i Stankovca. To je bila jedna velika, ajde možemo reći, vojno-redarstvena akcija u to vrijeme, koja je i donekle promijenila tijek rata, koja je imala veliki značaj, međutim ona u konačnici nije provedena do kraja, jer smo trebali ovladati, vratiti područje do Gornjeg Viduševca, što nije se uspjelo, jer uvođenjem 102. brigade
dogodili su se određeni, ajde možemo reći, i određene poteškoće na samoj bojišnici, ali 102. brigada nije... Ali o tome ćemo kasnije, da ne širimo temu. Gospodine Žiniću, tijekom godina rata mnogi su pripadnici te čete sudjelovali u ključnim operacijama, kako ste sami napomenuli. Kako biste opisali put čete R od osnutka pa sve do oslobođenja Gline 1995. godine u kratkim crtama? Evo, već sam napomenuo od tog 8. listopada 1991. godine samostalna četa Glina R je rasla i prerasla u veće postrojbe. Već nakon 2 mjeseca mi smo imali gotovo i 500-tinjak ljudi i formiran je 78. samostalni bataljun koji je bio do početka 1992. godine, točnije do 4. mjeseca, kada je došao UNPROFOR i došlo do razgraničenja snaga na crti bojišnice. Nakon toga ulazimo u sastav 162. brigade zajedno sa petrinjskim postrojbama i postrojbama Topuskog. Ta 162. brigada je bila kratkog vijeka, možda 6 mjeseci, da bi krajem 1992. godine, točnije u rujnu, formirana 1. i 2. domobranska bojna Glina, koje traju sve do 1. rujna 1994. godine, kada formiramo 20. domobransku pukovniju, zajedno glinske snage, samostalna satnija, odnosno samostalna bojna Topusko i Lasinja. 20. domobranska pukovnija ustrojena je 1. rujna 1994. godine, koja je i oslobađala, sudjelovala u vojno-redarstvenoj operaciji Oluja, oslobađanju cijelog kraja i Banovine zajedno sa drugim postrojbama. Gospodine Žiniću, hvala vam za javljanje u program radio i televizije Banovina i hvala vam na svemu što ste učinili na domovinu. Hvala i vama i pozdrav svim braniteljima koji su prošli kroz ove spomenute postrojbe, a naravno i pozdrav svim slušateljima i gledateljima radio televizije Banovina. Eto, čuli ste, dragi moji, samostalna četa Glina R bila je više od postrojbe. Bila je simbol odlučnosti i zajedništva u najtežim trenucima. Iz nje su tijekom godina rata izašli prekaljeni borci koji su sudjelovali u brojnim bitkama sve do konačnog oslobođenja Gline i Republike Hrvatske. Sjećanje na te dane i te ljude budi emocije i ostaje trajna obveza da se nikad ne zaboravi tko je branio našu slobodu i hvala vam, dragi branitelji.